Fata Dedić bila je 13-godišnja djevojčica kada je na vlastitoj koži osjetila strahote koje je romski narod doživio u Drugom svjetskom ratu. Baku moju ubili, ja sam mislila da je baka moja živa, a moja baka nije živa, jer nisam znala kad gleda čovjek, kad umre, ja sam gledala mrtvace, ali kad umre onda oči ima zatvorene, a ona je imala otvorene oči. Odvedena je u Jasenovac koji je samim čudom preživjela, no rane su i danas svježe. Sve sam ja to gledala kao dječje. U nacističkoj Njemačkoj doneseni su zakoni protiv ciganske opasnosti, u kojima se zahtjeva njihova precizna registracija i klasifikacija na temelju fizičkog izgleda, običaja i navika. Slični su doneseni u NDH. Time je ozakonjen progon Roma. Od svibnja 1942. počinju deportaciju u Jasenovac. No za razliku od drugih grupa, Romi nisu upisivani po imenu, nego ih se evidentiralo prema broju vagona kojima su dovezeni. U početku su ih smještali u selo Ušticu, nazvano Ciganski logor. Većina ih je ubijena, imena se znaju samo nekima. Podacima koji mi baratamo je više od 16.000 Roma. Znači od toga 5.608 djece, imamo 4.563 žene i 4.673 muškaraca. Svaki pokušaj da se utvrdi točan broj zatočenih i stradalih Roma nije moguć. Ostaju samo svjedočenja rijetkih preživjelih.